Kako su vlasnici obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i upozoravali, pokazalo se da se natječajem za zakup poljoprivrednog zemljišta išlo na ruku takozvanim velikim igračima. Naime, ni jedan vlasnik OPG-a s područja općine Čepin nije prošao na natječaju, uključujući i one koji su do jučer raspolagali tom zemljom, ali su zato zemlju dobile velike tvrtke. Stanko Zdravčević iz zajednice udruga seljaka Slavonije i Baranje tvrdi kako je bodovanje napravljeno tako da velike tvrtke mogu manipulirati i namještati kako njima odgovara. S obzirom da prava na žalbu nema, jedina je mogućnost rušiti natječaj ili ići s drastičnim mjerama i onemogućiti velikim farmama korištenje zemlje, rečeno je na konferenciji za novinare. Haška presuda za genocid smrtna je presuda jugoslavenskoj i velikosrpskoj ideologiji, a temeljem nje Stožer za obranu hrvatskog Vukovara podnijeće tužbu protiv Srbije za isplatu ratne odštete, istaknuto je na konferenciji za novinare u Vukovaru. Genocid, urbanocid i kulturocid diljem Hrvatske izvršile su Srbija, samozvani četnici i JNA, rekao je predsjednik Stožera Tomislav Josić, dodavši kako je u presudi potvrđena brutalna vojna agresija na Hrvatsku od strane Srbije i Jugoslavije, a Srbija je izravna nasljednica Jugoslavije, za što imaju nepobitne dokaze. Podizanje tužbi protiv Srbije za isplatu reparacije odvijat će se na tri razine, pojedinačno na razini općina i gradova, te na trećoj razini nakon što se stvore društveno-politički uvjeti. Na redovitoj konferenciji za novinare Policijske uprave Osječko-baranjske javnosti upoznata s intervencijama u proteklom tjednu. Zabilježeno je ukupno 39 prometnih nesreća, jedna od njih nažalost sa smrtnom posljedicom. U Osječkoj ulici u Čepinu nakon naleta kombi vozila smrtno je stradala 58-godišnja biciklistica. Od 32 kaznena djela većina njih dolazi iz domene imovinskog kriminaliteta, a ova prilika iskorištena je i za najavu akcije Milijarda ustaje, u okviru koje će se na Gajevom trgu iduće subote u 11:30 građane plesom upozoravati na problem zlostavljanja žena. Prema statistici, čak jedna od tri žene u svijetu tijekom života bude žrtvom spolnog ili fizičkog zlostavljanja. Ususret Valentinovu danu zaljubljenih u Osijeku se priprema prigodna manifestacija pod nazivom Osijek Love Shopping, koja će trajati od 10. do 14. veljače. Agencija Osijek danas u suradnji s HGK Županijskom komorom Osijek, Udruženjem obrtnika i turističkom zajednicom organizira višednevnu promotivnu akciju Osijek Love Shopping, čiji će vrhunac biti na Valentinovo na središnjem gradskom trgu. Akciji će se priključiti 100 poduzetnika i obrtnika koji će od 10. veljače na izloge svojih trgovina i radnji postaviti prigodni plakat kako bi svi građani, odnosno kupci, znali gdje ih očekuju popusti od najmanje 30%. Akcijom se, kažu organizatori, prvenstveno želi promovirati domaće proizvode. Nogometaši Osijeka porazom su u Zadru rezultatom 1:3 u 20. kolu Max TV prve lige potonuli na dno prvoligaške ljestvice i sad su glavni kandidat za ispadanje iz elitnog razreda. U derbiju začelja Osjećani su poveli već u 3. minuti pogotkom Laštre nakon ubačaja Borne Barišića, ali su do odmora Zadrani preokrenuli omjer pogocima Pešića u 9. te Čirjaka u 23. minuti iz neopravdano dosuđenog 11-terca. U drugom poluvremenu bolju i agresivniju igru domaćina potvrdio je 3. pogodkom Banović u 66. minuti. Osjećani su ponovo iskazali neshvatljivu anemičnost i neorganiziranost u igri. Na potezu je ponovo klubsko čelništvo, jer očito je da bijelo-plavi bez drastičnih promjena neće moći izboriti ostanak. Sutra nas na kopno očekuje umjereno i pretežno oblačno vrijeme, a slabih oborina na granici kiše i snijega bit će još mjestimice uglavnom prije podne, pri čemu se one mogu i smrzavati u dodiru s hladnom podlogom i stvarati poledicu. Puhat će slab i umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Bit će hladno s temperaturama od jutarnjih od -5 do 0, u Slavoniji oko -2, dok će tijekom dana temperatura neznatno narasti do 3 stupnja Celzijeva u Slavoniji.